današnjem evanđelju Isus nam daje primjer molitve. Odnosno, Isus samoga sebe stavlja kao primjer molitve. Jer što se događa? Isusovi učenici promatrali su Isusa u molitvi, vidjeli su primjer njegove molitve i zapitali su se kako ćemo i mi tako moliti. Odnosno, sasvim je bilo prirodno pitanje pitati svojega učitelja da ih pouči kako moliti. Oni nisu bili njegovi učenici, oni koji se nisu nikako molili, oni nisu bili oni koji se nisu znali moliti. Oni su vrlo vjerojatno bili pobožni Židovi koji su, možemo reći, molili sve židovske molitve. Međutim, kod Isusa su primijetili nešto drugačije. Kod Isusa su primijetili da njegova molitva nije poput njihovih molitava. I stoga su ga upitali: Gospodine, pouči nas kako ćemo moliti. I Isus nam u svojim odgovoru, odnosno kroz tri različite prispodobe i kroz molitvu Oče naša, daje tri stupa molitve. Ne bilo kakve molitve, već kršćanske molitve. Molitve koja se pouzdaje u Boga, molitve koja je slobodna od svih ljudskih navezanosti i molitve koja je uistinu takva da prima čovjek sve što u njoj dobiva. Na kraju krajeva, Isus samoga sebe prvotno postavlja kao primjer, jer to je njegov način djelovanja. On učini nešto, postavi sebe kao primjer nečega, a tek onda poučava ono što se treba poučiti. I tako je bilo i u ovome slučaju. Isus je prvo primjerom svoje molitve dao primjer ne samo svojim učenicima, već i svima nama. I onda kada krenemo od molitve Oče naša, koja nam je, vjerujem, svima poznata, kada malo pogledamo u nju, primijetimo da se radi jedna velika razlika između Boga i čovjeka. U Oče našu se govori: budi volja tvoja, sveti se ime tvoje koje je na nebesima, neka dođe kraljevstvo tvoje, neka dođe kraljevstvo Božje, a ne kraljevstvo naše. S druge strane, imamo ono što je ljudsko u Oče našu. A što je ljudsko nego li naši grijesi, naši dugovi, nego li naše napasti s kojima se borimo, nego li naše potrebe za životom, naše potrebe za našim grupom svagdašnjim. I stoga taj prvi, možemo reći, korak kršćanske molitve jest upravo to: priznati Boga Bogom, a čovjeka čovjekom. Priznati Bogu one stvari koje su Božje, ali isto tako priznati sebi kao čovjeku stvari koje su ljudske. Međutim, iako Oče naš radi veliku razliku između Boga i čovjeka, nipošto ih ne želi u potpunosti razdvojiti. I to vidimo u prvim riječima koje govore Oče naš. Istina, Bog je Otac koji je i svemoguć i svevladar, koji je u potpunosti slobodan, ali isto tako On je naš Otac. I to ne bilo kakav Otac, nego milosrdni Otac na nebesima, kako ga sam Isus naziva. I unatoč našim svim pogreškama, unatoč našim svim grijesima, unatoč svim našim padovima u napastima, Bog kao milosrdni Otac jest onaj koji dolazi čovjeku, onaj koji ga hrani, onaj koji mu proviđa kruh svagdašnji, onaj koji mu briše grijehe i na kraju krajeva onaj koji ga štiti u napasti. I stoga, upravo kroz tu molitvu Oče naša možemo primijetiti kakva treba biti svaka kršćanska molitva. Ona treba priznati Boga Bogom, a čovjeka čovjeku. Ako bismo stavili čovjeka na mjesto Boga, ta bi molitva bila bogohulna. Ali isto tako, ako bismo se Bogu, ne bismo se obraćali kao Bogu, već kao nekome ili nečemu, onda bi takva molitva bila zbunjujuća i na kraju krajeva bila bi besmislena. Jer ako skinemo Boga sa njegovog prijestolja božanstva, onda se nemamo komu niti čemu moliti. Druga stvar koju u prispodobi Isus govori, kada govori o čovjeku koji kuca na vrata u pola noći, kada traži kruh za samoga sebe, odnosno ide, možemo reći, smetati prijatelja u najgore moguće vrijeme, kada su već sve već i svi pozaspali, kada su već svi zatvorili vrata. Međutim, taj čovjek bio je svjestan svoje potrebe i nije kalkulirao, nije gledao vrijeme u koje bi mogao najbolje doći, nije tražio nekakvu najbolju volju, nije tražio nekako radno vrijeme toga prijatelja, već je osjetio potrebu koja mu je bila, i to ona temeljna potreba kruha, i išao je kod svojega prijatelja. I kucao je, i tražio je, i smetao je. Na kraju krajeva i primio je. I stoga što Isus želi reći ovim? Da naša molitva, odnosno taj jedan drugi stup kršćanske molitve, treba biti sloboda, odnosno ne smije biti navezanost na nekakve ljudske momente. Jer u svim našim tamama, u svim ponoćima našega života, kada ne vidimo nikakav izlaz, kada se osjećamo, možemo reći, u nekakvoj tami, onda nam tada Bog osobito želi čuti molitvu, osobito nam želi otvoriti vrata.
Jer kod Boga nema radnog vremena. Kod Boga nema bolje ili lošije vrijeme za molitvu. Što više, u onim momentima kada se čovjek osjeća najdalje od Boga, kada se čovjek osjeća u mraku i u tami, tada će ga Bog najosjetljivije slušati. Tada će ga Bog, možemo reći, najbolje čuti. Jer vidi da je njegovo dijete u potrebi i što će drugo milosrdni otac učiniti nego li širom otvoriti vrata. A s druge strane, nama ljudima se često dogodi da budemo zarobljeni tom jednom ljudskom mišlju o molitvi, tom jednom ljudskom mišlju o Bogu i onda uglavnom idemo nekakvom logikom u takvim momentima života. Zašto se uopće treba moliti? Što će meni molitva? Niti Bog mi ne može pomoći. Ne može me Bog niti čuti. Da mene Bog voli, Bog bi učinio tako i tako. Molitvu je onako crkva izmislila, ne zna ni ja što sve ne. I sve te stvari koje su nama itekako česte u svakodnevnom govoru, u svakodnevnom našem mentalitetu, ipak to nisu stvari koje su kršćanske. Već kršćanski je tražiti Boga, kršćanski je zazivati Božje ime, osobito u onim stvarima koje su nam potrebne. Odnosno, čovjek kršćanin je slobodan od takvih nekakvih ljudskih navezanosti i kalkuliranja s Bogom i uvijek traži Boga i u onim sretnim trenucima i u onim malo manje sretnim trenucima. Na kraju krajeva, oni treća stvar jest treći, možemo reći stup kršćanske molitve, jest primiti od Boga sve ono što nam je potrebno. Ovaj čovjek iz Evanđelja, on je bio onaj koji je, to jest kada Isus govori, kaže on, zar ćete dati zmiju ako vas netko zatraži pticu? Zar ćete dati štipavca ako vas netko zatraži jaje? I upravo u našim molitvama, ako ne poznajemo sami sebe, ako ne poznajemo one naše temeljne potrebe, kako bismo uistinu imali tu jednu svrhu, kako bismo je ispunili, koja je spasenje duše, odnosno zajedništvo s Bogom, ako mi ne prepoznajemo u našem životu što nam je to potrebno, onda mi nećemo znati na dobar način moliti Boga. I koliko puta nam se to dogodi, i onda jednostavno odustanemo. Nema smisla. Međutim, Bog je milosrdni otac. I ako ćemo Boga priznati kao milosrdnog oca, onda ćemo ga ujedno i moliti i tražiti. Čak i ako je naša nekakva želja u suprotnosti, ako je naša nekakva potreba koju smo mi u samima sebi prepoznali u suprotnosti sa tom konačnom svrhom, a to je spasenje duše, onda će Bog ipak dati ono što nam je potrebno da bismo ostvarili tu svrhu. A jer kaže i sam Isus u današnjem evanđelju, ako vi, iako zli, dobrim darima darujete svog djecu, koliko li će više otac vaš nebes? Zar bi Bog bio milosrdni otac kad bi nam davao različite zmije i štipavce za koje ga molimo? Upravo suprotno, čak i kad ga molimo za različite potrebe, on nam daje ono što je potrebno za nas. On nas poznaje puno bolje, on nas poznaje puno više. On je Bog, on nije čovjek. I upravo stoga kršćanska molitva treba biti otvorena onome što to nam Bog daje u toj molitvi. Daje nam, odnosno, što nam je potrebno da bismo ostvarili tu svrhu. I stoga ova tri stupa molitve, neka nam budu primjer koji nam je Isus dao, neka nam budu poticaj da naša molitva bude uistinu takva kako nam današnje evanđelje govori. Da bude puna pouzdanja u milosrdnog Boga, da bude slobodna i lišena svih ljudskih obzira i svih ljudskih nekakvih fantazija o molitvi i na kraju krajeva da bude naše srce otvoreno i spremno da bismo primili ono što nam milosrdni Otac želi dati. Amen.